Poštovani gledatelji, dobra večer i dobrodošli u još jedna svjetla pozornice. I ovoga puta plovimo kazališnim vodama. O novostima iz samog našeg kazališta govori nam ravnatelj opere HNK Split Jure Bučević. Dobra večer i dobrodošli. Dobro večer vam. Prije svega, evo, otvoreno je, svečano je otvoreno, 68. Splitsko ljeto. Otvoreno je s jednom specifičnom operom, pa uvedite nas u priču. Publika je bila oduševljena. Pa, tako je, sinoć smo svečano otvorili 68. Splitsko ljeto, Verdijevom operom Simon Boccanegra. Dakle, predstava koja ne spada u njegova remek dijela, ali zacijelo jedan naslov koji je maestru Verdiju puno značio. Više o tome govori podatak da ga je čak dva puta skladao, odnosno prvi put skladao 57. godine, a drugi put revidirao 81. uz mladog libretistu i poslije skladatelja Riga Bojta. I u toj operi se provlači zapravo jedna tema ljubavi kćeri i oca. Tema koju Verdi nije prvi put u toj operi dotaknuo, to možemo naći u Rigoletu i u Trubaduru. I zapravo dubinu crpi iz njegove životne tragedije koju je proživio na samom početku svoje karijere i to mu je bio motiv kroz cijelo svoje stvaralaštvo. Mm-hmm. Boccanegra, malo više naravno njegovoj osobnosti. Možemo slobodno kazati da je on rastrgan između ljubavi i same dužnosti. Tako je. Dakle, Verdiju je u planu bio i Sorgimento, dakle ujedinjenje Italije, tako da je pozadina priče i ta zapravo politička intriga, svađe, pomirenja i sve ostalo. I te sukobe vidimo i u glavnom liku Boccanegre. Mm-hmm. Svečano je svakako bilo. Što reći i ove teme? Verdijeve opere doista privlače splitsku publiku. I gledajući ostali repertoar, možemo slobodno i to reći, i te dan šestan, ubode u sridu što se tiče samih tema, što se tiče samog privlačenja publike, pa kako gledate na to da doista evo kazalište živi i diše punim plućima? Pa, gospodin Šestan je stari kazališni mačak, ali njegov brk nije samo za prepoznavanje dobrih naslova, nego za prepoznavanje dobrih suradnika. Ja mogu reći da je on okupio sjajan autorski tim, i da se taj tim jednostavno kreativno izrazio na najbolji mogući način i zapravo je publika to ispratila sa oduševljenjem, a dobar dio uzbuđenja nas tek čeka. I naravno, što reći, ostvoriti jedan uspješan repertoar, pratiti i samu operu Hrvatskog narodnog kazališta Split, koliko je i to velik izazov privući publiku i s tim dijelom, znači ne gledajući samo dramu, nego evo konkretno i samu operu. Pa čujte, opera je, sad će se neki ljutiti, ali opera je kao atletika, kraljica sportova, odnosno kraljica umjetnosti i zapravo to je najveći korpus. Jel? Dakle, 200-tinjak ljudi sudjeluje u produkciji velike opere, što zbora, što orkestra, što tehnike, što inspicijenata, šaptača i svog popratnog osoblja. Dakle, to je jedan veliki aparat koji iziskuje disciplinu, pomno odrađene probe, pripreme da bi finalni rezultat bio ono što publika vidi u tih 2-2,5 sata. Naravno, predstave. Da, a današnja evo, hrvatska operna scena, gledajući se ukupno ne samo grad Split, nego cijelu Hrvatsku, kako biste i nju opisali? U kojem smjeru idemo? Mlade snage i tako dalje. Pa čujte, ja mogu govoriti u ime Splita, ono što vidim u Zagrebu ima prekrasan ansambl. Sada im dolazi nova intendantica koja dolazi iz svijeta glazbe, to nije zanemarivo. Rijeka isto tako ide nekim novim smjerom, oni su čak išli u wagnerijanski repertoar koji je jako težak. Osijek ima standardno svoju publiku, operetni program i dosta kvalitetne produkcije opere. Mislim da sve u svemu u Hrvatskoj se ima što vidjeti. A naravno, život glazbenika, život opernih pjevača nakon one nesretne pandemije, nadamo se da je kraj, iako još nismo sigurni, vratiti se na pozornicu, osjetiti taj duh publike iz prve ruke. Što biste rekli po tom pitanju? Pa čujte, bili smo stvarno, možda je malo
preteška riječ, ali pometeni sa svim informacijama, sa svim zapravo pravilima ponašanja koje često nismo znali na pravi način ni iščitati koliko je to bilo komplicirano. Nama je u fokusu uvijek stvarati, kreirati, dostizati što veće umjetničke dosege i onda su vas odjednom stavili u nekakvu malu kuticu. Ne smijete ovo, ne smijete ono, sama opera nije mogla raditi. Mm-hmm. Sigurno 10 mjeseci aktivno, jer nije bilo dopušteno zborsko pjevanje. To je itekako utjecalo na sve nas. Ali, da, evo, ima nekakvih posljedica. Posljedica nema, jer mi imamo eto tu sreću da imamo Splitsko ljeto. I u toj nesretnoj pandemiji svaki put bi se mi nekako kao između kapi kiše provukli kroz to ljeto i izbacili 2 do 3, nekad i 4 velika operna naslova, što nas je itekako držalo u kondiciji. Tako da mogu reći da u svemu ovome nismo previše ni izgubili. A što reći o ovogodišnjem programu Splitskog ljeta? Postoji li još neki i strah da će biti promjena u zadnji trenutak? Ne postoji apsolutno nikakav strah. Da postoji strah, ne bi išli u tako grandiozna djela. Odmah nakon Simon Bocanegre, koji je opet na repertuaru 16. srpnja, idu dvije izvedbe Aide na Peristilu 23. i 25. Dakle, opet Verdijevo remek djelo, znamo šta je Aida Splitu i šta je Peristil Aidi, jel? Ko djetetu, ko ljevka, to jednostavno ne postoji možda na svijetu bolje mjesto za izvedbu te opere. Tradicionalno idemo u Vrliku sa operom Eros onoga svijeta, ovu godinu to će zabilježiti Hrvatska radiotelevizija. I u galeriju vraćamo Puccinijevu operu Turandot i na taj način završavamo svoju sezonu na Splitskom ljetu. I zapravo ta 4 naslova, dva su smještena u 19. dva u 20. stoljeće. Ne zna se koja je kompliciranija, složenija i zahtjevnija, ali eto, izaćemo još sretni i nasmijani iz svega toga. Da, i naravno ono što je zanimljivo spomenuti i uvidjeti, čuvate tradiciju bez obzira na sve. Dokazuje primjer da se djelo Eros onoga svijeta, bez njega se ne može. Očito svako ljeto traži takvo djelo, publika ga voli, želi, a kazalište ga rado pruža. Očito evo i kazalište dokazuje bez tradicije ništa. Tradicija s jedne strane, a velika obaveza i odgovornost s druge strane. Dakle, mi smo ovu godinu proslavili 20. obljetnicu igranja predstave Eros onoga svijeta u našem teatru, dakle neprekidno je na repertoaru. I jučer sam rekao u jednom intervju da to sa sobom nosi nekakve konsekvence. Jel, ne želimo ići u traljavost ili odrađivanje te predstave i zato smo se evo za ovu godinu specijalno pripremili, pogotovo što će to ostati zabilježeno trajno za buduće generacije, da ulaštimo, kako bi rekao, to naše remek djelo, jel? Mm-hmm. Našeg sugrađanina Gotovca i Begovića koji je sam libreto pisao baš na česmi na kojoj gostujemo već dugi niz godina. Da, evo vidimo i sami Eros onoga svijeta u srcima i starih i mladih. Pitamo se, ma postoji li zapravo ti neki novi talenti koji će nam i takva neka velika djela također donijeti? Kao da smo gladni nekih novosti, nekih novih imena, jer živimo, evo, za sada još uvijek na dobro utemeljenoj tradiciji i s guštom se vraćamo u ta neka vremena u kojima možda i mi nismo rođeni, ali evo, vjerno ih čuvam. Pa čujte, Hrvatsko narodno kazalište je uvijek otvoreno prema mladim glazbenicima, prema mladim kompozitorima, pjevačima i pogotovo mogu reći ova uprava da se zalagala da što više naših snaga dobije šansu i priliku i mislim da svako onaj ko je pokucao na naša vrata da je zasluženo dobio priliku i da je opravdano iskoristio. Sada kada već to spominjete, evo, pružanje prilike mladim glazbenicima, mladim umjetnicima. Prisjetimo se nedavnog projekta Stranger Within, izvedba u Hrvatskom narodnom kazalištu Split. Mladi umjetnik Škarica dobio je priliku predstaviti se publici,
nekim novim projektom, nikad viđenim na ovim prostorima, pa evo kako i vi gledate na to da doista očito ima tih mladih umjetnika koji gledaju svjetlo u budućnost, u neku bolju i drugačiju umjetnost. A čujte, svijet ide napred, digitalizacija nosi svoje. To je jedan projekt koji je apsolutno moderan, jer se radi o multimediji, dakle imamo iza zaslon jednu posebnu priču koja je popraćena glazbom, kvalitetnom glazbom, i evo, intendant gospodin Šestan i ja odlučili smo dati šansu gospodinu Škarici. Uz njega je sudjelovao i crnogorski orkestar mladih i naš kolega mladi Veton Marevci, tako da imat će šansu to opet prikazati splitskoj publici pred kraj splitskog ljeta. Mm-hmm. Zadržat ćemo se još malo na ukusu splitske publike. Sjetimo se samo Krabuljnog plesa. Isto tako, Verdijevo djelo, publika je zagrizla. To je ono nešto što se traži, traži se intriga, traži se zaigranost, strast, ljubav, mržnja, sve u jednom paketu. Pa opera uvijek pruža sve to, ali vaši gledatelji i vi sami vidite samo ajmo reći, vrh piramide. Ja sam se jučer prisjetio sa scenografom predstave Simon Bocanegra, gospodinom Andrejom Stražišarom, da su točno na dan kad je odgođena zbog pandemijskih okolnosti premijera predstave Un balo in maskera, bio prvi radni sastanak gospodina Šestana, gospodina Dolenčića, gospodina Stražišara i mene u uredu intendanta, i ja se sjećam tog dana ko danas. Sad mogu reći s osmijehom, ali tad mi nije bilo do smijanja. Mi smo testirali velik broj naših ljudi, rekao sam 150-200 ljudi, i brojke nam nisu išle u prilog, i radite nekakav plan za splitsko ljeto, a sve ostalo vam je srušeno na taj dan. Dakle, treba tu i snage i vizije i energije za iznijeti te stvari, a opera sama po sebi je nešto najljepše što se može desiti. Kažete i sami, mi samo zapravo vidimo taj vrh piramide. Ne vidimo ono što se događa u samoj pozadini, u samoj pripremi jednog opernog dijela za samu izvedbu na pozornici. Koliko taj proces doista zahtjevno izgleda? Sami kostimi, sama scenografija, sami ti razgovori, priprema sudionika u jednom opernom dijelu. Očito, evo, tražimo i sami neke informacije, uvedite nas u taj svijet koji možda nerado prikazujete svima ostalima, koliko to zna i biti i više nego zahtjev. A čujte, kreće se od nekakvog početka, a to je kakav kast imamo, s kojim pjevačima raspolažemo i koja bi uloga za određenog pjevača bila prikladna. Jel? Nakon toga, naravno, odabere se naslov i dirigent redatelj, i tu dolaze scenografi i idemo u razradu zapravo teme, na koji način, u kojem prostoru, kakva režija, ili moderna ili tradicionalna. Naravno, imamo i kostimografe koji idu u izradu kostima, skica, nacrta, svega onoga što zapravo čini jedno veliko operno djelo izvedivim. I uz veliki suport tehnike koja nam stoji na raspolaganju za sve situacije koje idu u hodu, idemo sa pripremama zborskog ansambla, orkestranog ansambla, spajanje tih ansambala zajedno i na kraju finalne probe izvedbe. I vremenski, koliko je to doista sve skupno? Pa to vam je nekakvih, od dijela do dijela? Od naslova do naslova, ali ajmo reći nekakvih mjesec dana da traje taj proces neprekidno, minimalno mjesec dana. Tu ne govorim o kostinima i scenografiji, to često zna početi prije, ali uvijek smo u nekakvim zadnjim tren momentima. Zadnji trzaj. Da, da, da. Pred samu izvedbu. Uvijek je pred samu izvedbu
fali dana, fali vremena, fali sati, ali ispadne najbolje moguće. Da, kad razgovaramo s umjetnicima, upravo tako je to neke određene pripreme o izazovima, dosta nam to mirno iznesu. Imamo osjećaj da nikad nema nervoze, no što se doista događa na sceni, povišeni tonovi, nervoza na najjače ili? Čujte, ljepota našeg posla je da, ne znam, mi se ne bavimo, ajmo reći, nekakvim uredskim momentima, pa tako je i smiješna neka konotacija kad novinari kažu neko se uhljebio na pozornici, nema uhljebljivanja. To svaki umjetnik, što je to zapravo onda život na pozornici? Pa svaki umjetnik osjeti je li neko vrijedi, koliko neko vrijedi, koliko daje, je li mu taj dan njegov dan ili nije. Dakle, mi ne smijemo imati slab moment, ne smijemo imati loš dan, ne smijemo imati privatan problem, sve to pri izlasku na pozornicu zapravo pada u vodu. Inače nismo za bavljanje tim poslom, to je jednostavno tako. A osobna priprema vaša pred samu izvedbu, gdje je inspiracija, gdje je opuštanje, priroda, obitelj, druženje? Ili... To ovisi od osobe do osobe. Ako ćete mene osobno pitati, ja imam veliku obitelj na koju sam jako i ponosan. I ta obitelj mi ne daje prostora da ja sad nešto meditiram i pripreman se možda kako bih htio. Ali s druge strane to je i dobro, jer ne ostajem sa svojim mislima ne znam koliko sati, nego me život gura u određene situacije. Mada moram pohvaliti tu svoju suprugu koja zna s troje djece šetat okolo dok se ja koncentriram. Dok se vi pripremate. Znači, obiteljsko zapravo gnijezdo najsigurnije područje. I naravno, uvijek kažemo čovjek uči dok je živ, i vas evo pitamo osobno, nakon toliko projekata, nakon toliko izvedbi, nakon toliko samih nastupa, ma na čemu još vi osobno i radite i želite sebe usavršiti u nekim dijelovima koje mi možda i sami ne vidimo? Nama je na pozornici sve savršeno. Da. Pa čujte, za jednog dirigenta svakako je važno koliki repertoar ima na raspolaganju. Evo, trenutno sam zaokupljen Aidom, koja je grandiozno djelo, jako, jako zahtjevna i fizički i mentalno, i zapravo to je nešto što vas može zaokupiti sigurno pola godine. I nakon toga idu novi projekti i nema zapravo odmora, nema spavanja, nema odmaranja. Nema predaha. Apsolutno. I da cijeli naš razgovor današnji zaokružimo, ipak je naša početna točka bila vezana za 68. Splitsko ljeto. Za sam kraj, vaše očekivanja, publika je zainteresirana, nadamo se da pandemija neće imati nikakvog utjecaja, bogat program, pa je neka vaša završna riječ. Pa evo, operu sam već u dobrom dijelu i spomenuo i nahvalio, zato sam i tu. Imamo bogati baletni program, bogati dramski program, rekao bih za svakoga ponešto. Imamo i izložbe, imamo organizirana čitanja i imamo bogat koncertni program. Ako sve to stavimo u jednu cjelinu, ja bih rekao da je program osmišljen na način da se svatko može zakačiti na kulturu, da svatko može biti sat i po ili dva sata bez mobitela, bez nekakvih distruktora koji nas bombardiraju svakodnevno, i da uplovi u taj jedan svijet umjetnosti, bile to malo lakše teme ili bio to Hamlet ili evo Aida, kao što smo rekli, jednostavno da ljudi budu sa sobom, sa umjetnošću i da izađu bolji iz svega toga. Pratimo ovogodišnji program Splitskog ljeta, a vama hvala na gostovanju. Hvala i vama. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama.
Poštovani gledatelji, toliko u današnjem izdanju emisije Svjetla pozornice. Gostovao je ravnatelj opere HNK Split Jure Bučević. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!